Dobro nam došli na online live TV Croatia u našu emisiju Zagrebi ti. Danas ćemo zagrebsti Klovićeve dvore, Jezuitskom trgu 4 gornjeg grada u Zagrebu sa jednom vrlo interesantnom izložbom. Danas je i službeno otvorenje na 18. svibnja. Izložba traje do 18. srpnja, pa će nam organizatori Leon i Petra nešto više reći o ovom iznimnom događanju, a veseli nas da nam se grad sve više i više otvara. Tako, evo, moram reći, ova je izložba Hrvatskog povijesnog muzeja i to je prva izložba nakon što nas je pogodio katastrofalni potres u ožujku i od kada je muzej zapravo zatvoren za javnost. I zahvaljujemo Klovićevim dvorima jer su nam dopustili zapravo prostore u kojima možemo javno djelovati prema našim posjetiteljima. Izložba, eto da, ko smo mi? Da. Mi smo kustosi Hrvatskog povijesnog muzeja, ja sam Petra Braun, kolega je Leon Bošnjak, a treća autorica je Ana Filip, također kustosica Hrvatskog povijesnog muzeja. Znači, kao što je kolega rekao, tu smo upravo zbog toga što smo dobili crvenu naljepnicu i tu smo gosti u ovom prekrasnom ambijentu. Galerije Klovićevi dvori u podrumu nas možete naći. Od sutra smo otvoreni za javnost izložba. A o čemu se radi, kolega? Evo da čujemo i Leona Lavljeg srca, s obzirom da mu je tamo i mač u kamenu našeg kralja. Svi znamo priču o kralju Arturu, jel? Evo, bit će i prilike izvlačiti mač za sve ono malo jače, pa ćemo vidjeti ko će nam biti sljedeći izborni kraj. Evo, do toga mi ćemo posvetiti naše vrijeme ovoj vašoj krasnoj, mističnoj izložbi. Ja sam ju prošao, lijepa je, krasna je. Hvala. Da čujemo, Leone, mačevi. Jel to još uvijek ono kako smo svi ko klinci mačeva igrali ili... E, pa recimo, baš upravo zato kako se svi ko klinci igraju mačeva, kako svi ko klinci, a i odrasli gledamo filmove u kojima su prikazuju mačevi, u kojima čitaju bajke, čitaju romane, slušaju glazbu u kojima su mačevi uvijek nekakvi motivi. Upravo zato smo i osmislili ovu izložbu na način da je prvi dio, koji možete ovdje vidjeti, izloženi su znači 25, po prvi puta zapravo, izbor od 25 srednjovjekovnih mačeva iz fundusa Hrvatskog povijesnog muzeja. I to je vrlo vrijedna zbirka mačeva koji potiču od 11. pa sve do samog početka 16. stoljeća, to je definirano to jedno viteško doba zapravo. I sama izložba i mačevi popraćeni su ilustracijama koje možete vidjeti isto tamo u stilu srednjovjekovnih vitraja. Koje je ilustrirao strip autor Milan Trenc, autor Noći u muzeju koji je isto dobio popularnu ekranizaciju u Hollywoodu. Eto tako, a osim mačeva, postoji drugi dio izložbe koji se bavi zapravo svakom fascinacijom mačem danas. Kao što smo i započeli s time da su kuklinci se igraju, tako ćete moći u drugom dijelu prepoznati veliki broj predmeta iz znači, od glazbe, filmova, do hobija i slično, evo možemo nešto malo više... Iz popularne kulture, iz visoke kulture, vam tako reći. Znači, mačevi se nalaze svugdje, od video igara, što je kolega rekao, pa do recimo plakata grafičkih, ex librisa, zapravo stripova, znači grafičkih novela, ima svega, znači sa motivom mača, što pokazuje da dan danas se mač još uvijek igra određenu, zapravo vrlo veliku ulogu, što simbolički, što na popularno prenesen način, ima više značenja još dan danas i nastavit će ga imati. Eto, pa nam je to bila neka fascinacija, znači viteštvo mačem u današnjem 21. stoljeću i nama zanimljivo. Da, ipak cilj nam je popularizirati naš fundus muzeja i tu vrijednu građu predstaviti na jedan drugi način, da ipak ljudi malo se zainteresiraju, da krenu dolaziti u muzeje, da to nisu ipak samo neke turobne, dosadne institucije, nego da je to mogu se malo i zabaviti. No, popularni, da, opušteni način koji je blizak našim svakodnevnim posjetiteljima, kao ja, i nama samima. Iako se radi o hladnom oružju, jel? I baš tako, da. Zapravo izložba je jako lijepo koncipirana za obiteljske posjete, evo, za neke priče iz davnina. Možda, Leone, evo, da možda zainteresiramo malo više naše gledatelje na online live TV Croatia, pa da malo čujemo možda koju riječ više o maču, ja sam siguran da vi jako puno toga znate. Pa evo, zapravo, taman stojite tu kod našeg najstarijeg primjerka,
koji je iz sredine 11. stoljeća i on je zapravo, takvi mačevi su zapravo početci prvih viteških mačeva. Znači, njihovi preci takvih mačeva su vikinški i karbonički mačevi koji su bili korišteni na malo drugčiji način od ovakvih. Ti vikinški karbonički mačevi imali su kraća sječiva, isto tako široka, puno manje križnice, neki gotovo da i nisu imali križnice i bili su općenito kraći. Oni su se koristili uglavnom uz veliki okrugli štit i nije tu bilo nekakvog mačevanja. To je bilo uglavnom posjeci, možda koji ubod i uglavnom borba sa tla. Ono što se mijenja u 11. stoljeću, to jest nastaju zapravo vitezovi. Što su uopće vitezovi? To su, pa uglavnom to su u početci bili oklopljeni plemići, ne, visoki rang, koji je zapravo konjanik. I što se mijenja? Mijenja se način borbe, jer sad konjanik više ne može imati taj okrugli veliki štit. Oni, štitovi su malo manji i duži, drže se više uz tijelo i sama ruka u kojoj se drži mač sada više služi ne samo i za napad, nego i za obranu. I tu nastaje potreba za dugačkom križnicom koja služi kako bi se naravno zaštitila ruka i prsti korisnika mača, ali se također izdužuje sječivo mača jer ipak sa konjem je potreban malo veći domet. I tu vam se stvara taj zapravo temeljni križni oblik balčaka mača, to je balčak mača vam je trn, držak zapravo, križnica i glavica mača. I u tom trenutku, u 11. stoljeću, kada zapravo i krajem tog stoljeća kreću i križarski ratovi, taj križni oblik balčaka mača postaje neraskidljiv zapravo sa simbolom križa i kršćanstva. Tako da mač ne samo što je i oružje, on sam postaje simbol, a osim što je on simbol, ne samo križa, nego i mnogih drugih stvari, na primjer pod njim, pod mačem, znam što je statusni simbol, pod mačem su odvijali razni obredi, od ustoličenja vitezova do krunitbi i slično. I to još uvijek dan danas traje. I dan danas, tako je. Ali i mači na sebi također nose razne simbole. Neki od njih su samo oznake dionica, neki od njih su apotropijski, to je znači simboli sa nekakvim magičnim svojstvima koji služe za zaštitu nositelja mača. Znači, ili invociraju Božju pomoć sa raznim geslima, kraticama i natpisima, ili su u obliku nekakvog simbola, posvete, uglavnom sve za zaštitu od pogiblje, od nezgode onoga koji nosi taj mač. Evo, dosta smo toga rekli. Svaki ovaj eksponat s vremena na vrijeme ima i točno određeni objašnjenje kako, u kojim mačevima se radi, iz kojeg perioda su. Ja vam svima vama zahvaljujem na ovom uvodu u ovu vašu lijepu izložbu u Klovićevim dvorima sa željom da evo da što prije obnovimo naš povijesni muzej ovdje u gradu Zagrebu. Nećemo sada ovim tlotresnim temama, ali je lijepo da ste uvijek našli i suradnju onih koji vam to mogu pružiti. A sve vas koji nas pratite na Online Light TV Croatia, poziv vrijedi... Tako je. Od sutra. Od sutra. Da. Od sutra. Od sutra. Nažalost, zbog epidemioloških mjera... Nemamo klasično otvorenje. Da, zatvorenog je tipa, samo ljudi, nažalost, sa pozivnicama smiju doći, koliko god da bi mi htjeli da to bude veliko mnoštvo ljudi, ipak ćete morati evo tek od sutra naoči doći. Znači, da, za javnost je otvoreno od sutra pa sve do 18. srpnja. Ali, htjeli smo samo još napomenuti da imamo razno razne radionice u kojima imamo i oživljenu povijest, tako kolega? Tako je, tako je. Da, znači tako da će se subotama, morate pogledati samo na stranicama Klovićevih dvora ili kod nas na stranicama Hrvatskog povijesnog muzeja, na mrežnim stranicama naravno, i onda ćete moći saznati datume kada ćete moći doći na neka od tih događanja. Tako da imamo i vitezove, svašta nešto ćemo imati. Eto. Evo ga, konačno da imamo i vitezove uživo, vi ste sada na našoj televiziji uživo. I želim vam puno ove žive publike, naravno poštivajući ove pandemijske sve mjere koje su propisane, a vjerujemo možda čak i do onog 18. srpnja će biti to i puno više izrelaksirano. Tako. Hvala puno što ste ugostili. Hvala vama. Molim. Doviđenja. Doviđenja.